Jajce, Travnik i seljak Vitez i Kreševo pjesmom i igrom predstavili su običaj i tradiciju Hrvata Vrbaske, Lašvanske i Lepeničke doline. Kako je kazano, upravo Središnja Bosna ima posebno mjesto za Hrvate u Bosni i Hercegovini. A večer Hrvata Središnje Bosne u Sarajevu, Federalno ministarstvo kulture i športa upriličilo je u sklopu obilježavanja Dana europskog nasljeđa. Narodi u Bosni i Hercegovini imaju bogatu tradiciju, kulturu i povijest i tu kulturu povijest treba pokazati i prikazati. Središnja Bosna za Hrvate u Bosni i Hercegovini ima posebno mjesto i upravo to je bio povod i motiv da organiziramo prvu večer Hrvata Središnje Bosne u Sarajevu i večeras ćemo imati prigodu vidjeti običaje, tradiciju, folklor, pjesmu, dakle ples iz nekoliko gradova Središnje Bosne i želim vjerovati da je ovo samo prvo okupljanje ove vrste i da ćemo nastaviti i dalje na ovaj način raditi i da će dakle hrvatska kultura, običaj i tradicija postati neuporedivo vidljiviji u svim dijelovima Bosne i Hercegovine u kojem to nisu, a posebice u glavnom gradu naše države. Večer je počela stihovima mlade hrvatske spisateljice Glorije Lujanović iz pjesme Srce zemlje, koju je izrecitirala voditeljica programa Misijana Brkić-Milinković. U programu su nastupili zbor Nikola Šop iz Jajca, vokalni sastav Ad Libitum iz Travnika, Klapadišpet iz Kiseljaka, pjevačka skupina Krčevljan iz Viteza, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Fra Karlo Kujundžić iz Brestovskog kod Kiseljaka te zbor HKD Napredak iz Kreševa. Mi imamo onako šarolik repertoar, tako da imamo u svom repertoaru za večeras pripremljene tri tradicijske pjesme. Prva od njih je naravno pjesma o Kreševu koju je napisao Jozo Penava. To izvodimo sa tamburašima. Super, evo, stvarno je lijepo. Dočekali su nas super, proba je organizirana. Uspjeli, imali smo dovoljno vremena da se pripremimo i sve. Sljedeći put ćemo možda se potruti još da malo razgledamo Sarajevo ili nešto. Evo, nismo to danas uzeli. U obzir što se tiče ovdje priprema, sve za sad ide super. Generalno, Ad Libitum pjeva od Baha do Sevdaha. Mislim da sam ovim zaokružila odgovor. Ja ne pamtim da je ovako nešto bilo, mislim, s razlogom i prvi put. Nadam se da će prerast u tradiciju. Ovako nešto u Sarajevu, mislim da je trebalo već i prije, ali evo, nije kasno, započet ćemo. Program je završen uz zajedničku pjesmu Meri Cetinić, Zemlja dide mog. Među gostima večeri uz hrvatskog veleposlanika Ivana Sabolića bili su i predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti Županije Središnja Bosna, kao i predstavnici općina.